Naša sljedeća gošća još je jedna uspješna žena, višestruko nagrađivana književnica, književna kritičarka i prevoditeljica Bogdana Trivak, koju pozdravljam u našem pulskom studiju. Dobar dan. Dobar dan svima iz Pule. Evo, živite u Puli, a prije toga ste 30 godina proveli u Italiji, gdje je upravo objavljena vaša 4-jezična knjiga Multikulturalizam i poezija bez granica. O čemu je riječ? Dakle, riječ je o nastavku jednog projekta, jednog stručnog rada. Evo da, pošto je danas isto Dan žena, taj stručni rad ću imati prilike i prikazati preko jednog događaja gdje daje mogućnosti dakle, da ti stručni diplomski radovi mogu zaživjeti ponovno, znači da ne ostanu negdje u arhivu pohranjeni i da više niko ne čuje za njih. Dakle, taj moj diplomski rad koji je vezan za pisca Uga Foskola, grčkog porijekla, i nastavak tog rada je u biti ova, kao što ste naveli, 4-jezična knjiga Orfejeve harfe. Pisac Ugo Foscolo, inače učitelj talijanskog jezika, središnja je ličnost vaše poezije. Zašto? Upravo zato što je on svoje dakle, djelovanje u svom vremenu, govorimo dakle u 18. stoljeće, prije Francuske revolucije, suradnja ili nesuradnja sa Napoleonom, dakle njegov način postavljanja prema društvu u kojem je živio i kako se pronalazio kao osoba, kao čovjek, to me na neki način i inspiriralo za moj rad i za moje djelovanje, znači kao multikulturalna aktivistica i kao spisateljica. Gospođo Trivak, koje su teme o kojima najčešće pišete? Glavne teme su dakle putovanje, ljubav i riječ. Ali putovanje u pravom tom smislu riječi, dakle ne ono uobičajeno, nego putovanje u pronalaženju samog sebe. Ljubav, opet i tu riječ definirati ne samo kao forma jednog srca koja je limitirana, znači u tim svojim konturama, nego sve ono što je blizu i ono, svi kapilari, aorta, sve ono u biti bi trebalo predstavljati onu potpunu čistu ljubav i riječ koja je u biti most između tog putovanja i ljubavi, onoga što iz našeg duhovnog treba dobiti svoju formu u pisanoj riječi. Baš sam to htjela pitati, koliko te 3 odrednice možemo vezati uz duhovno značenje, uz korizmu koja je također putovanje u kojem otkrivamo ljubav. Ona, dakle, može puno značiti i evo, vitezovi, mi kao, ono što mene kao ženu je inspiriralo, je ta borba, je to viteštvo, ta hrabrost koju je dao Ugo Foscolo i svojim djelovanjem kao i pisanjem, znači kao profesor talijanskog jezika, prevoditelj, dakle i on. On je naime preveo djelo engleskog pisca koji se zove Lawrence Sterne, koji je napisao djelo Sentimentalno putovanje, Sentimental Journey. I jedan i drugi su inspirirani, dakle, tim pozivom, tim obraćenjem u pronalaženju čovjeka i onog humanog u njemu i sve ono što se može osvijetliti u čovjeku da pronađe ljubav prema sebi i prema drugome. Mislim da je vrijedno istaknuti recenziju španjolskog pisca Artura Lopeza o vašem radu, koji je među ostalim napisao veličanstveno djelo Orfejeve harfe. Još jednom se pokazuje kulturna transverzalnost poezije koja prelazi zemljopisne i jezične granice, pa čak i pod navodnicima oceane vremena. Estetski minimalizam riječi u službi univerzalnih pojmova. Evo sad recimo za one koji žele malo bliže upoznati vaš opus, gdje mogu pronaći vaše pjesme i vaša djela?
Dakle, pjesme i moja djela mogu naravno pronaći na ovim društvenim stranicama. Ima isto i moja dakle, web stranica. Dovoljno je samo da upišu moje ime. A ne znam sad da li je to nama vrijeme dozvoljava. Ako se vi složite, Može. bi samo vam pročitala dva pasusa o prezentaciji druge knjige poezije koja se zove Damski Orfeus, koja je isto objavljena u Italiji na dvojezično izdanje, znači hrvatski i italijanski. On je jednako pisac, Giorgio Di Vita. Kako bi opisali poeziju Bogdane Trivak ili bolje, kako bi razumjeli odakle dolazi taj poetski dodir koji je čini neposrednom ili pršavom, nema relevantnih riječi kraj Horacijevih ut pictura poesis. Mogu još, ako nam to vrijeme dozvoljava, kako vi odlučite. Evo. Pa možete još kratko, zapravo bilo bi možda lijepo da čujemo jednu vašu pjesmu. Hvala. Stihovi zbirke poezije Damski Orfeus su poput slika. Kao slikoviti prikaz posjeduju prodornu moć na ono koji ih iščitava, ponijevši ga u jednu sinestezijsku dimenziju u koju postupno konvergiraju sva osjetila. Poezija Bogdane Trivak je svjetla, ali i glazbena, dodirna i mirisna. Pjesme pišete na 4 jezika, hrvatskom, talijanskom, španjolskom i engleskom. Koji od njih je možda najpodatniji za pjesnički izričaj? Mislim da sva ta koje ste naveli 4 jezika prikazuju duhovnost jednog naroda. Znači povijest i kako su oni sami se srodili sa riječju, sa duhom i sa mišlju. Tako da nekad neke poezije pronađu više svoje gnjezdo i svoju srodnost na španjolskom i pomognu onda da se to utjelotvori na pravi način na talijanskom ili hrvatskom. Tako da onda jedni drugi obogaćuju i tu u biti, u toj igri nema kraja. Evo. Imaju li vaše pjesme nastavke? Dogodi li se da nastavljate misao u nekoj drugoj pjesmi? Ako to je jedna kontemplacija vezano za misao, svakako da. Evo, more je tema koja nema limita. Znači, svakako da će se uvijek roditi jedna nova misao vezano na more. Je li vam ovo vrijeme COVID krize, izolacije bilo zapravo plodonosno za stvaralaštvo? Da, evo, upravo to vrijeme COVID je doprinijelo isto da se objavi, dakle, realizira ova knjiga Orfejeve harfe, koju je prezentirao profesor Dante Marijanacci, koji je nominiran za Nobelovu nagradu i u biti opet dodirujemo taj naš put, duhovni put, riječ, ljubav, putovanje, a kao i naša memorija, naše pamćenje. Sin i kćer krenuli su vašim stopama. Mislim da pred sobom imate i već neke njihove knjige. Dakle, a ipak je riječ o tinejdžerima, ako se ne varam. Da, imate pravo. Dakle, ta njihova dvojezičnost i iskustvo koje su imali i s jedne, znači iz druge strane obale Jadranskog mora, je napravilo da se, dakle, napiše i da Ivan, dakle, on je sam, dakle, napisao i sam preveo svoje djelo na hrvatski jezik, što mu je pomoglo da ga još više zavoli i da se ta dva jezika približe i čini jedno u njemu. Ova knjiga je isto dobila niz nagrada, kao na primjer književna nagrada grada Sardzane i Pegasus katolika, znači za umjetničku vrijednost njegovog djela. A kćer?
A kćer, ona nas je, dakle, najviše iznenadila, to moram priznati. Ona ima 10 godina. S njom je isto sve to bila igra. Ona je nas ispočetka tako nam se rugala tim nekim našim promatranjima i onda nas je u biti prestigla. Evo, moram to priznat, iskreno. Ona je jedina obitelj koja je dobila prvu nagradu za svoje djelo. Znači, u Torinu za književni natječaj Inedito Young je dobila prvu nagradu za ovu svoju knjigu na 3 jezika koja nosi naziv Poezija. Pa onda su vaši dani zapravo vrlo zanimljivi. Jel razmjenjujete neke ideje, savjete jedni drugima dajete? Pa da, evo, recimo, neko se mora, kogod je s njima, uvijek zahtjevni su, znači mora se angažirati. Oni, dakle, vole riječ, vole promatrati, imaju sva čula otvorena. Evo. Lijepo. Ima li na književnom tržištu, da tako kažem, dovoljno prostora za žene? Jesu li one ravnopravne? Dakle, sad tu, s obzirom kako je nastupila kriza, ako ćemo pričati o našem podneblju po pitanju izdavaštva, dosta toga sam upoznata i preko ove udruge Kultura snova Zagreb, s kojima surađujem već niz godina. Dosta mojih dijela je objavljeno u njihovim ovim zajedničkim antologijama. Na ovaj način dosta žena, dakle, može izraziti tu svoju poetsku misao, da li na temu, evo, svim na zemlji mir, veselje, da li, evo, na temu Valentinovo, ili isto jako zanimljivo, koje svake godine imaju, znači, tu temu More na dlanu u pjeni stihova, koje se uvijek prezentira u Istri, negdje od nekih gradova u Istri. Zanima me još pod kraj, radite li na nekim novim projektima? Da, evo, radim na jednom kao novom diplomskom radu koji bi nosio naziv Kreativni impuls kroz poetsku riječ, kao jedan plod mog rada sa ovom Valdorfskom pedagogijom u Zagrebu. I ujedno druga, znači, nastavak ove knjige Jadranski Arion 2 bi trebao uskoro biti objavljena. Evo, sad ćemo još vidjeti da li će to biti nakladnik naš ili talijanski. Evo, mogu li vas još na kraju zamoliti da nam odrecitirate, da nam kažete jednu svoju pjesmu, pa ćemo tako i završiti. Ako mogu, voljela bih pročitati. Moje pjesme su dosta, kao što je ovaj španjolski pisac, i one jesu bliske španjolskoj književnosti. Znači, to je taj slobodni stih. Utero. U krleci od korova i masline upletene, kako plod bi ispod njedara otkucaje snivao, a preobražaj samo je čekanje i čovjek sam. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa što ste bili gošća Studija 4. Želim vam puno uspjeha u radu. Hvala vama, pozdrav svima i ugodan nastavak.